Ova djeca uče kako se postaje policajcem ili cop, kako ih još zovu u Sjedinjenim Državama. Nalaze se u takozvanom policijskom kampu za djecu. Programu koji vode iskusni policajci koji djeci pokazuju neke od najzanimljivijih karakteristika njihove profesije. Danas uče kako je biti policajac na motoru. Lakisha Robinson, koordinatorica je ove tjedne radionice. Ovaj kamp započela je 1998. godine grupa policajaca na konjima, koji su se željeli povezati sa zajednicom i mladima u pozitivnoj atmosferi koja potiče povjerenje. Brojna djeca odrastaju u četvrtima gdje vide samo negativne stvari. Vide da je policija u njihovom susjedstvu jer je pozvana na intervenciju zbog nekog nesretnog slučaja, a ja želim da shvate da naš cilj nije da svakoga strpamo u zatvor. Mi smo tu kao mentori, mi pružamo stručno uho. Kaja Bui već drugu godinu pohađa ovaj kamp. Mislim da je povezivanje policajaca s djecom i pokazivanje toga što rade jako dobra ideja. Djeca tim putem nauče da nas oni štite i da stvarno vole svoj posao. Polaznici kampa imaju prilike vidjeti kako policajci na konjima zagrijavaju konje i treniraju ih da budu fokusirani na zadatak. Nakon toga i djeca ih mogu jahati. Bilo je jako zabavno. Stvarno mi se svidjelo da smo mogli vidjeti konje tako izbliza, jer inače u običnim kampovima nemamo takvu priliku. Djeca također uče o istraživanjima mjesta zločina i opasnostima pridruživanja kriminalnim bandama. Nicholas Weiler kaže da je ovaj kamp ojačao njegovu želju da postane policajac. Ovdje sam već treću godinu i nakon svake godine moja želja da postanem policajac sve je veća. Zato obožavam ovaj kamp. Za Lakishu Robinson svaki ponovni polaznik dokaz je da ovaj kamp ima pozitivan učinak. Čak i u sadašnjoj situaciji imamo velik broj onih koji svake godine ponovno dođu, to mi se jako sviđa. I jako me veseli jer mi govori da stvarno imam pozitivan učinak na nečiji život.